Pa gledajte, mi smo u demokraciji, svako izabire svoju metodologiju djelovanja i način kako da priskrbi i ušićari sebi neku političku vidljivost. Dakle, prvo, potpunosti otklanjamo tezu o nekakvom zarobljavanju institucija. Dakle, ovo je bila transparentna procedura koju je pokrenulo sukladno zakonu i to rok koji je jasno preciziran u zakonu 6 mjeseci prije isteka roka aktualnog mandata gospođe Zlate Hrvoj Šipek, koja je glavna državna odvjetnica. Dakle, proceduru nije pokrenula niti vlada, niti sabor, već državno odvjetničko vijeće, kao što zakon i predviđa. Mjesec dana je bio otvoren taj poziv, mogao se javiti bilo koji pravnik u Hrvatskoj koji ispunjava uvjete. Javila su se 4 kandidata, 2 iz DORH-a, 1 sa Visokog kaznenog suda i 1 odvjetnik. Za razliku od ranijih procedura, kada se ovako biralo a la carte ko želi biti državni odvjetnik, u potpunom privilegiranom statusu vlade koja je to radila, odnosno premijera, mi smo tu lošu proceduru promijenili, učinili je transparentnom, javnom, proveli ne samo od strane Državnog odvjetničkog vijeća verifikaciju formalnih pretpostavki za valjanosti i kandidatura, nego čim ih je vlada dobila, objavili i životopise i programe na stranicama vlade, istoga dana proslijedili te kandidature Hrvatskom saboru. Hrvatski sabor je u zakonskom roku organizirao raspravu na nadležnom odboru, to je Odbor za pravosuđe. Tamo su i članice i članovi odbora i svi drugi zastupnici propitkivali kandidate i slušali njihove programe i sve ono što žele činiti u varijanti da budu izabrani za glavnog državnog odvjetnika. Potom je vlada, donijevši svoju odluku o povjerenstvu u kojem je čini mi se 7 ili 8 članica i članova vlade, održalo dodatne intervjue sa svim kandidatima, analiziralo programe, njihove nastupe, njihov dosadašnji rad i procijenilo da je gospodin Ivan Turudić kandidat koji bi najbolje mogao obavljati dužnost glavnog odvjetnika. Pritom smo tražili i sigurnosnu provjeru, sigurnosno obavještajne agencije, s obzirom na važnost i značaj te dužnosti u pravosudnom sustavu. Dobili smo, naravno, prezime sigurnosnih provjera koje su rađene za njega kao suca, nevezano od ove uloge, 2009. 2014. 2019. gdje je tada, dakle, ta komunikacija između SOA-e i suda, to nije nešto što je išlo u vladi, ovo ili nekoj ranije, bila takva da nije bilo nikakvih sigurnosnih zapreka da on bude na dužnosti suca, i to ili županijskog ili ovo kojeg je kasnije sudac. Prema tome, sve se napravilo u transparentnoj, javnoj proceduri. Stav parlamentarne većine jasan. Odluka je jasna, nema nikakvog ni najmanje zamjerke u proceduru izbora. Mi smo ocijenili da je on najbolji kandidat i za te odluke stojimo. Sutra će biti glasanje u Hrvatskom saboru, da li će neko iz opozicije iz razloga što im se ne sviđa od toga raditi neku političku dramu, i to je normalno. Međutim, ono što želim reći, da ovakav koncertirani zajednički napor, koncertiran u smislu da je usklađen, više aktera institucija u Hrvatskoj, što otvoreno javno, što anonimno i tajno, nije do sada viđen. Dakle, neko bi mogao reći da se zakonski definiran i vremenski određen proces izbora glavnog državnog odvjetnika pretvorio u svojevrsni politički udar na vladu. Sad ću reći zašto to mislim, pa da javnosti to razumije. Dakle, ako itko ko misli da je posjedovao neka saznanja poput predsjednika Republike ili poput nekih u službama, to je sad sasvim jasno, same hijerarhije ili državnog odvjetništva ili eventualno nekoga u policiji koji ima ove podatke, ja ne znam ko je to dao, ima neku dobru namjeru prema konačnom izboru kandidata ili prema vladi da joj signalizira nešto što eventualno taj netko zna, a vlada ne zna niti može znati, jer ovo je vlada koja se ponaša zakonito, dakle nije vlada koja protuzakonito traži operativna izvješća SOA-e. Dakle, mi to ne dobivamo nikada. U mojih, evo, skoro 8 godina mandata nisam vidio nikad u životu do nedavno ni jedno operativno izvješće agenata SOA-e sa terena, dok nije došao ovaj predmet na dnevni red. A još manje smo bili upoznati sa sadržajem nekih SMS poruka iz nečijih mobitela koji su bili predmet tajnog nadzora, pa kasnije oduzimanja mobitela, pa tiskanja svih mogućih poruka unazad nekoliko zadnjih godina.
I zato sam jučer naglasio, to je jedna praksa u kojoj je bilo jasno da su se te poruke tempirale za objavu ne zato da bi se oponiralo kandidatu za glavnog državnog odvjetnika. On je u biti ovoj priči podredan. Trenutak kada se to radi, a vodite računa to je bilo nakon saborskog odbora, nakon povjerenstva vlade, i pazite ovo, nakon plenarne rasprave o toj temi u Hrvatskom saboru, znači sve tri su točke prošle i ostalo je samo glasanje. Da bi se onda uključili svi ovi koji su zainteresirani da se ovaj kandidat ne izabere, a puno više zainteresirani da politički naštete vladi parlamentarnoj većini, eto, neposredno pred izbore, voajerizmom dilat de facto privatne poruke, koje nikakve relevantnosti nemaju niti za bilo koji kazneni postupak koji se vodi protiv nekih osoba, a još manje za utjecaj na našu odluku. Jednako tako ponavljam, operativna izvješća SOA-e, koja su došla u fokus zbog činjenice da je aktualni predsjednik i bivši premijer, ili bar njegov savjetnik za nacionalnu sigurnost danas, tada šef SOA-e, ima očito saznanja o tome iz 2015. Su došlo u fokus jer su oni slučajno i sada na nekoj dužnosti. Da oni nisu tu gdje jesu, vjerojatno ne bi nikad niko znao za ta operativna izvješća sa terena iz 2015. Sve je to bilo itekako pažljivo pripremljeno, koordinirano, usklađeno, da bi se napravio politički udar na vladu. Budući da imamo jako puno iskustva sa različitim krizama i pogotovo ovim fabriciranim krizama poput ove, svako ko nas iole pozna, ovo je predvidljivo računati s time kakva će biti naša reakcija. Ozbiljna, čvrsta, u skladu sa zakonom, ali politički snažna. Politički snažna koja šalje poruku. Ne, nećemo dopustiti da nam sitni, uski krug privilegiranih ljudi koji mogu doći do ovakvih podataka, poput privatnih SMS poruka, te poruke plasiraju javnost dva dana prije glasanja i da ćemo mi reći, jao, to je strašno. Ne, strašno je što su te poruke izašle. Koji je interes javnosti za to? Što smo mi to saznali o tome? Ništa. Saznali smo da postoje privatna korespondencija između dvije osobe koja je imala za cilj da difamira kandidata za glavnog državnog odvjetnika. Što smo saznali o operativnim izvješćima SOA-e iz 2015. Saznali smo da a, niti tadašnji državni odvjetnik koji je sve te poruke dobio, to je bio gospodin Cvitan, niti tadašnji ravnatelj SOA-e, gospodin Lozančić, niti tadašnji ministar pravosuđa, gospodin Miljević, danas predsjednik ureda predsjednika, niti tadašnji premijer, gospodin Milanović, na tim saznanjima koji su imali tada, nisu poduzeli ništa. Ništa. Bez akcije. Bez djelovanja. Dakle, dva su logička zaključka za mene 9 godina kasnije. A, ili su imali namjeru nešto poduzeti, pa su pogledali što imaju zaključili, nemaju ništa, pa nisu ništa ni napravili. B, ili su zaključili, gle, bolje da mi ovo čuvamo, znamo zato, drugi ne znaju, ako bude zatrebalo, mi ćemo to baciti u eter. Dakle, sve ovo što sada gledamo, jedna politička aktivnost niz aktera, je samo oporba, koja nastoji do toga profitirati. Ja to razumijem. Da li će ova gospoda koja demonstrira, ne znam što radi ispred vlade, nisam imao vremena gledati kroz prozor, ovdje biti 1, 2, 3 ili 5 sati, meni sve jedno, mogu biti koliko god hoće. To je njihov odabir i dapače, neka izvole sa svojim političkim manifestacijama. Ali ću isto tako podsjetiti da je baš ova ekipa isto tako probdjela noć kada se donosio zakon o obnovi i pripremao, pazite što, zahtjev vlade za financiranje obnove Zagreba iz Fonda solidarnosti. Tada je ta ista ekipa koja se danas hvali projektima otvaranja škola, obnove zgrada u gradu Zagrebu, fakulteta, kulturne baštine, zagrebačke okolice, spremno dolazi na otvaranje osnovnih škola za koje novce našla vlada HDZ-a i naših partnera. Oni nisu za to učinili ništa. Dapače, demonstrirali su protiv nas, tumačeći nam da se mi valjda ne razumijemo europske poslove, pa da je bolje sazvati donatorsku konferenciju nego tražiti novce iz Europskog fonda solidarnosti.